Prije svega, dobrodošli na proglašenje najboljih sportaša Zagrebačke županije 2018. godine. Ja bih rekao, kad bi govorili o prošloj godini, onda bi sigurno mogli reći da je to, obzirom na sport, godina za pamćenje, evo nešto je već rečeno, posebno zbog iznimnih rezultata naših nogometaša, rezultati koji su ujedinili u zajedništvo sve Hrvate, kako u Hrvatskoj, ali i diljem svijeta. I mislim da je to nešto što je prošle godine bilo najsretnije, najljepše i da je vratilo Hrvatsku u život, bez obzira na neke druge probleme koje možda i imamo. Ono što želim reći, danas mi ili večeras ovdje prisutni, također smo okupljeni i u zajedništvu, ali za to su zaslužni naši najbolji sportaši Zagrebačke županije, koji su tijekom 2008. godine kroz sportske terene, kako u zemlji, tako i svijetu, marljivo stvarali zlatne, ali i druge kolanje i nosili u Zagrebačku županiju, a mi bili sretni i zadovoljni i zato čestitamo svima onima koji će danas biti nagrađeni, koji su svojim trudom, svojim zalaganjem pridonijeli da takvi rezultati športski budu u Zagrebačkoj županiji. Dozvolite mi da vas u ime grada Samobora, u ime gradske uprave grada Samobora najsrdačnije pozdravim i posebno sam ponosan što ste večeras ovdje gosti u našem gradu Samoboru. Znamo da ti sportski uspjehi ne ovise samo o sportašima, nego ovise o jednom cijelom nizu dobrih aktivnosti. Prije svega roditelja, prije svega trenera njihovih, jednom vremenu koje ulažu u sebe, i to je jedan, mogu reći, mukotrpan posao, a mi samo godišnje nagrađujemo taj rezultat. Izuzetna nam je čast u ime Središnjeg državnog ureda za šport, u ime državne tajnice za šport Janice Kostelić i u svoje osobno sve skupa vas najljepše pozdraviti prigodom proglašenja najuspješnijih sportaša ekipa za 2018. godinu Zagrebačke županije. 2018. godina je povijesna godina za hrvatski sport, koja nas je digla u neslučajne visine, koja je postavila neke nove kriterije, a u kojem su sudjelovali i brojni sportaši iz Zagrebačke županije. Brojke koje smo čuli i vidjeli o broju sportaša, broju klubova, broju trenera iz Zagrebačke županije, govore o tome koliko je Zagrebačka županija i sport Zagrebačke županije važan i nedjeljiv dio hrvatskog sporta. Središnji državni ured za šport kroz svoje aktivnosti u posljednje 2-3 godine je intenzivirao aktivnosti koje su vezane upravo uz lokalni sport, upravo uz bazu, jer smo svjesni da bez pomoći bazi nema ni cjelokupnog hrvatskog sporta, nema ni vrha, nema ni vrhunskih rezultata. Upravo zato svima skupa želim čestitati na svemu postignutom u 2018. godini. Nadam se da će svi uspjesi nastaviti. Želim vam puno uspjeha i sreće u 2019. godini i dalje prema idućim olimpijskim igrama. Hvala. Sportaša, dakle, u Zagrebačkoj županiji ima 25.000 registriranih. Dakle, jedna velika, velika brojka. Ako uzmemo, ja stalno to i ponavljam, moram reći, dakle, da jedan iz obitelji se bavi sportom, mogu reći da direktno utječemo na 1/3 županije ili 100.000 ljudi. To je činjenica, a ono što moram izdvojiti i što opet za što se zalažem, da je svako ulaganje u sport, pogotovo u vrhunski sport, najisplativije i najbrže se vraća. Pa, ukoliko bismo trebali izdvojiti najsvečanije trenutke, najradosnije trenutke u životu svake županije, to je svakako je večeras. Dakle, kada nazočimo proglašenju najboljih sportaša i sportašica Zagrebačke županije. Ovdje večeras sve pršti od mladosti, entuzijazma, snage i kreacije. A da bi to moglo se, evo, kao što je župan rekao, mi smo oko 1.000.000 eura izdvojili ove godine, svake godine. Jednako tako, i to je naš doprinos tome. Moramo stvarati bazu za razvoj vrhunskog sporta. To je ono što čine općine, gradovi i županije.
jer vrhunskog sporta bez te baze nema. Naravno, nije sve u novcu, kako što je neko lijepo rekao u pjesmi, ali ja bih rekao i to da nije sve u novcu, jer doista ovo je večer kada slave osim sportaša i sportašica i obitelji tih sportaša i sportašica koji su puno izdvojili svog vremena, entuzijazma. Naravno, prije svega čestitke svim sportašima i sportašicama na odgovornosti koju pokazuju za taj sport, njihovim klubovima, ali naravno svim roditeljima i obiteljima koji su puno, puno uložili, i to je onaj dodatni dio koji se možda i ne vidi, ali svakako bez toga nema baze i nema vrhunskog sporta. Nagrada se dodjeljuje posthumno Nikici Kasuniću, nekadašnjem članu voćarskog kluba osoba s invaliditetom Marijan Dobričić. Nagradu će dodijeliti Mirela Katalenac, pročelnica upravnog odjela za prosvjetu, kulturu, šport i tehničku kulturu Zagrebačke županije, a nagradu će preuzeti majka nezaboravnog i nepreželjenog Nikice Kasunića, gospođa Ivka Božić. Nikica Kasunić rođen je 15. studenog 1996. godine, a preminuo je 18. kolovoza 2018. kao posljedica invaliditeta prouzrokovanom mišićnom distrofijom. Osnovnu i ekonomsku školu završava u Velikoj Gorici. Bio je jedan od utemeljitelja boćarskog kluba osoba sa invaliditetom Marijan Dobričić iz Velike Gorice. Natjecao se u kategoriji BC3. Od važnijih rezultata valja istaći osvajanje ekipno-seniorskog kupa Hrvatske za 2014. Iste godine na državnom prvenstvu mladih osvojio u svojoj kategoriji prvo mjesto. 2015. godine zauzeo je na državnom seniorskom prvenstvu Hrvatske drugo mjesto. 2016. godine na državnom seniorskom prvenstvu osvaja u svojoj kategoriji prvo mjesto, a u kupu Hrvatske drugo mjesto. Cijelu 2017. godinu borio se s teškom bolešću, koja ga je udaljila od boćarskih terena. Prošle godine vraća se na natjecanja i do prerane smrti osvaja u Velikoj Gorici 2. lipnja kup Hrvatske u pojedinačnoj konkurenciji. Nakon odigrana 3 kola prvenstva Hrvatske, s 5 pobjeda i jednim porazom bio je na prvom mjestu. Nikica Kasunić svojim dotadašnjim postignućima izborio mjesto u reprezentaciji Hrvatske, bio je jedan od najperspektivnijih igrača u svojoj kategoriji. Svojom upornošću i radom unatoč zdravstvenim problemima uvelike je doprinijeo razvoju boćanja kako u lokalnoj sredini, tako i u Hrvatskoj. Gledajte, ova nagrada puno znači za mene, s obzirom da sam još uvijek i aktivni sportaš, predsjednik kluba, potpredsjednik Samoborskog sportskog saveza. Ja i moja cijela familija živimo za sport i u sportu smo. Moja tri sina i ja godinama smo vozili, sad na kraju ostao sam ja i još jedan sin. I eto, tako da ova stvarno me potaknula ova nagrada. Pa gledajte, najviše mi je ostalo sjećanje to, kako god su se djeca rađala, tak sam ih nosil po trkama sa sobom i onda sam ih ovoga posle delegirao da su vozili. Tada smo jedno vrijeme vozili ja i tri sina, još su nas nazivali dinastija Marović i tako. Prešli smo čitavu Europu, vozili sam svjetske kupove nacija 93. 94. Klinci su mi prvaci države bili ne samo u motokrosu nego i u quad crossu, super crossu, super moto, tako da jednostavno teško je puno, dugo godina se već bavim i dugo sam u sportu, puno je bilo lijepih trenutaka, bilo malo i loših, ali teško me neke izdvojiti kad je sve u biti, živim za sport, eto. Da, imam. Ja upravo imam i školu motokrosa i odgojio sam već dosta klinaca koji su danas već i očevi, imaju i svoju djecu koja već počela su voziti. Ponosan sam na njih jer sva ta djeca koja su vozila kod mene i bili, oni su danas ljudi kojim se ja mogu ponositi. To je za mene velika čast. A drugo, svim roditeljima bi poručili da daju djecu u sport, ne moraju u motokros. Bilo koji sport, sport je zakon. To vidi se po svemu. Čovjek koji i država koja ima puno sportaša, manje troši na zdravstvo, manje troši na probleme
s drogom, alkoholom i tako dalje. Tako da mislim da je to više struko isplati i moja poruka je dajte djecu u sport. Baš su me to pitali na snimanju pa sam prebrojila sve redoslijedom. To je bila peta nagrada Zagrebačke županije. I kao i svaka nagrada meni je posebno draga jer zapravo to je stvarno dobar pokazatelj da mi dobro treniramo i da napredujemo u svojoj sportskoj karijeri i zahvalna sam još jednom na ovoj nagradi i to mi je dobar poticaj za dalje. Najzadovoljnija sam sa europskim prvenstvom jer smo se vratili sa brončanom medaljom, ali moj osobni uspjeh je svjetsko prvenstvo gdje sam nažalost zaustavljena u četvrtfinalu. Malo mi je nedostajalo da uđem u polufinale, vjerujem da bi i onda bi se borila za medalju, a ovako sam nažalost se vratila kući bez te medalje, ali mogu reći da je to jedan od mojih najboljih nastupa i neću žaliti za tim. Evo, počelo je skupljanje bodova za Olimpijske igre 2020. Čeka nas pregršt natjecanja, imamo Europsko prvenstvo, Europske igre, Zlatne lige Serie A. Svaka dva vikenda je jedan turnir, tako da će sezona biti jako naporna, ali sam u dobroj spremi, kondicijski spremna i mislim da mogu očekivati dobre rezultate. Ja ću reći odmah da sam izuzetno zadovoljan. Nije to prva godina kad izražavam zadovoljstvo s rezultatima naših sportaša. Tako je to bilo i 2018. I zato prije svega čestite svima onima koji su pronosili ponos Zagrebačke županije, diljem Hrvatske, ali i diljem svijeta i donijeli doma zlatne ili neke druge kolanje. Jasno da evo, to je velika organizacija koja ima oko 600 registriranih klubova, preko 25.000 sportaša, ali i preko 1.500 trenera, sudaca i delegata. Znači, to je veliki tim koji na određen način da bi dobro funkcionirao treba i financirati. Evo, županija se trudi da svake godine sve više izdvaja novaca iz proračuna. Tako smo, evo, ove prošle godine najviše do sad, to je preko 7 milijuna kuna, no moram tome dodati i značajni broj izgradnji športskih dvorana koje koriste naši sportaši. Evo, ove godine smo vrlo blizu otvaranja nove u Posavskim Bregima, tako da gotovo ne prođe godina da neku dvoranu ne otvorimo. Ja prije svega želim čestitati i zahvaliti svima onima koji danas primaju nagrade za osvojene rezultate. Želim da i dalje budu takvi u postizanju rezultata. Jasno, biti dobar sportaš nije lako, treba puno truda, muke, čestitke i roditeljima koji su uvijek potpora, ali posebno trenerima koji onda usmjeruju, daju ono što treba, na koji način i kako se ponašati da bi rezultati bili dobri. Evo, još jednom čestitke i nadamo se da rezultati imaju budućnost. Sve skupa htio bih vas pozdraviti, htio bih vam poželjeti
uspjeh na današnjem turniru i htio bih vam poželjeti sreću u vašem budućem radu. Dear competitors and present representatives of clubs, dear guests, ladies and gentlemen, I would like to congratulate you for great organization and wish you great success in this tournament, as well as good luck in your further work. I'm proud to announce the tournament opens. Time bih želio na ovom tournamentu. Zagrebačka županija u sport izdvaja, znači, direktno preko 7 milijuna kuna u zajednicu sportskih udruga Zagrebačke županije, gdje se onda prema klubovima ti novci distribuiraju. Osim toga, Zagrebačka županija izrazito puno ulaže i u razvoj sportskih objekata, dakle i ovaj objekt je sufinanciran od strane Zagrebačke županije, tako da bi mladi ljudi imali i normalno one nekakve uvjete u kojima bi mogli kvalitetno trenirati. Ono što je nama od izrazitog značaja, dakle ovdje je danas preko 200 natjecatelja, dakle svi su to potencijalni turisti, oni će, osim što su danas na ovom turniru, oni će malo i obići Zagrebačku županiju, tako da je nama svakako svaki turnir izrazito interesantan, osim zbog razvoja sporta, ali isto tako i zbog turističkih aktivnosti na našem prostoru. Ako možemo vidjeti, 16. put za redom Kup Domenika u Svetoj Nedelji od 2004. godine. Drago mi je da držimo kontinuitet, 36 ekipa je prisutno. To je uvelike, jako veliki i dobar rezultat, vidjeli smo pola Europe ovdje prisutno. Grad Sveta Nedelja svakako podržava ovakve manifestacije i uvijek će podržavati takvanje u sportu. Ono što je bitno da ovdje u dvorani vlada fair play i da sportaši od malih nogu uče prave vrijednosti života. Domaćin Kupa Domenike, koji se evo sad već 16. godinu održava pod istoimenim nazivom. Prvi turnir je bio 2004. i evo, dogurali smo do ovako jednog lijepog broja zemalja, znači sad je to preraslo međunarodno sanje i ove godine ovdje imamo 14 zemalja. Dakle, Kyokushin je poseban stil karatea. On se razlikuje od onog uobičajenog sportskog karatea na način što u kategorijama odraslih, dakle seniora, borbe se rade po principu puno kontakta bez zaštitne opreme. Ovo što je ovdje danas se vidi, da ovdje ima i djece, dakle već od uzrasta limača, to su naši dječaci i djevojčice od 2012. godišta nadalje, do uzrasta seniora, oni rade sa zaštitnom opremom i od tuda su i ove kacige na glavi, od tuda su i ovi štitnici za prsa i potkoljenice kod djece, koji se kasnije kod juniora skidaju. Kaciga i dalje ostaje, u glavu je zabranjeno udarati punom snagom, već samo je dozvoljeno, znači, lagani kontakt, dok u kategorijama seniora, odraslih, radi se puni kontakt bez zaštitne opreme, kako u tijelo, tako i u glavu. Znači, to je ono po čemu se Kyokushin karate razlikuje od drugih stilova karatea, uopće od načina borenja, ove, često se zna reći, i full kontakt karate. Na olimpijske igre ide sportski karate. U stvari, kad kažemo sportski karate, da ne ispadne da je ovo nesportski, mi to kažemo tako sportski karate, jer mi kažemo da je ovo vještina, kažemo da je ovo i sport, ali i vještina. Možda bi bilo korektnije reći nekontaktni karate. Znači, ovo je kontaktni karate, karate sa punim kontaktom, dok na olimpijske igre ide nekontaktni karate. Kyokushin karate je u Hrvatskoj počeo 1976. Prvi trener u Hrvatskoj je bio sensei Branko Vašinko, koji je, učeći Kyokushin u Nizozemskoj, Kyokushin doveo u Hrvatsku, prvo, znači, u Samobor, u Sisak i u ova okolna mjesta. Klub u Domenika Sveta Nedelja djeluje od 2002. godine i ono što možemo reći, znači, da baš ovaj tu dio Samobor Sveta Nedelja, tu je u biti nekakva koljevka Kyokushina u Hrvatskoj.
Klub broji 60-ak članova, znači najveći broj čine upravo djeca od predškolske, rane školske dobi sve do odraslih. Ono što mogu ovdje naglasiti, znači da naši natjecatelji koji jesu u kategorijama kadeta juniora su izuzetno uspješni, a jedan tako dokaz tome je i dodjela nagrada za najuspješnije sportaše grada Svete Nedelje za prošlu godinu, kad su naši dvoje kadeta i jedan junior dobili priznanja za perspektivne sportaše grada Svete Nedelje. Pohađam prvo osnovnu školu Vladimira Preloga, bavim se Kyokushin karateom 10 godina. Evo, natjecatelj sam na ovom turniru. Upisan sam u domaćina ovog klub Domenika KKK. Pa ovo je najjači turnir u Hrvatskoj, tako da rekao bi da je jako težak i jako moćan. Na ovom turniru se okupljaju mnogi borci iz raznih zemalja, najbolji dolaze ovdje iskazati svoje vještine. Pa kad uđem, ne, ali prije borbe uvijek imam tremu, ona natjecateljska trema, malo trta te bude uvijek. Ali kad uđeš u borbu, više manje sve to nestane. Dobar dan, ja sam Mladen Šančić, Hanši 8. dan Kyokushin karatea. Ujedno sam i vrhovni sudac na 16. Domenika Open karate Kyokushin turniru. Osobno se bavim karateom od 1978. godine. Sudac vrhovni sam zadnjih 10-12 godina. Inače sam međunarodni sudac, sudio sam na svjetskim prvenstvima. I ovdje već nam je 16. izdanje Domenike, na kojem sam ja kao vrhovni sudac, ali ništa ne znači vrhovni sudac, svi radimo jako puno. Cilj svakog sudstva je to da budu neutralni. Ako suci postignu da budu neutralni, onda je turnir i teče glatko i svi su zadovoljni. I mislim da smo mi nakon 16 godina to upravo to postigli, jer dobivamo jako puno čestitaka izvana upravo na neutralno suđenje, na pošteno i fair suđenje. Jer onog momenta kad sudac uključi emocije u suđenje, više to nije to. Ne? A najnesretniji su ljudi koji su oštećeni na suđenju. S tim da je kod nas relativno lagano suditi, osim možda u manjim kategorijama, jer su borbe puni kontakt, pa je uglavnom se završava, se vidi ko je pobjedilo, obično jedan predaje. Baš upravo to vam želim reći. Zbog toga i mladi i ostaju na duže vrijeme, jer je vide da je kod nas stvarno fair play, traži se fair play i svi se bore po fair play pravilima. Znači svi se drže pravila. Pravila za nekoga koji gleda izgledaju grubo, jer su dozvoljeni puni kontakti i tako dalje, ali vjerujte mi, ima manje povreda nego na bilo kojoj nogometnoj utakmici ili nekakvom drugom sportskom karateu, gdje je kao zabranjeni udarci, a puno je nedozvoljenih. Mi cijeli turnir nemamo jednu do dvije doktora koji treba izaći van, i to ne zbog nedozvoljenih udaraca, nego jedino ako je dozvoljeni udarac, pa je možda neke povreda se desi. Ali jako malo, u zadnjih 16 godina nismo imali ni jednu ozbiljniju liječničku intervenciju. Pa svi borilački sportovi i sve borilačke vještine imaju jako veliku budućnost. Jer razvijaju ne samo fizički aspekt, nego i duhovni. Znači ta djeca i na treningu s vremenom počinju i s meditacijama i sa radom na samom sebi i na psihološki način, jer kad uspijete pobijediti sebe, onda ste najveći pobjednik. A vjerujte mi, izaći na tatami je velika stvar. I znači svaki koji je izašao tu na tatami je već pobjednik unaprijed. Zajednica sportskih udruga i Saveza Zagrebačke županije
sastoji se od 9 članica gradskih organizacija, 7 općinskih organizacija i 18 gradskih saveza. Skupljeno sve u zajednicu sportskih udruga Saveza Zagrebačke županije, koja je osnovana još daleke 1997. godine. Zajednica se bavi, zajednica radi na praćenju programa, međunarodnih programa, sportskih programa, stipendija sportaša i praćenju sportskih manifestacija u Zagrebačkoj županiji. Zajednica sportskih udruga i Saveza Zagrebačke županije je okuplja 25.000 registriranih sportaša, od čega je oko 1500 trenera. U Zagrebačkoj županiji kod Ureda državne uprave registrirano je oko 600 klubova koje djeluju na području Zagrebačke županije, a i imamo tu preko 200 borilišta ili ovoga terena za sportska natjecanja. U ovoj godini zajednica sportskih udruga i Saveza županije planira se na program natječaja Olimpijskog odbora, gdje imamo odličnu suradnju sa Olimpijskim odborom koji svake godine dobivamo sredstva preko natječaja od škole do olimpijskih igara, aktivne zajednice. Isto tako mi smo to nazvali Sabor sporta Zagrebačke županije. Isto tako zajednica sportskih udruga ove godine kreće prema europskim fondovima. Prošle godine smo jedan seminar organizirali, ove godine smo već pripremili neke projekte i nadamo se da ćemo u tome uspjeti. Znači, zajednica sportskih udruga u svom programu ima i program školovanja i usavršavanja kadrova za potrebe sporta Zagrebačke županije. Tu su uključene sve gradske i općinske organizacije kao i gradski savezi. Većinom je tu osposobljavanje trenera koje dalje omogućavaju rad sa djecom u Zagrebačkoj županiji. To je znači od najnižih dobnih kategorija pa sve do seniora i možemo reći veterana treće dobi. Mogu reći da sam jedan od osnivača zajednice sportske udruge Saveza Zagrebačke županije davne 1997. godine. To će zajednica osnovana 19. ožujka, pa ćemo ove godine napuniti pune 22 godine djelovanja. Ono što mogu reći da je u samom početku proračun za sufinanciranje športa bio 500.000 kuna, što nije bilo dodatno tada za funkcioniranje športa. Međutim, pohvalno je da se nijedna udruga nije ugasila, nego da pače, jako je veliki broj se njih formirao ili ostao raditi. Danas je proračun 6 miliona i preko 6 miliona i pol, tako da su sredstva više nego 10% povećana. I možemo reći da i to nije dostatno za funkcioniranje sporta, ali sa radom uspješno radimo na kvalitetnoj nadogradnji športa i možemo reći da dobri rezultati, da pače vrhunski rezultati sportaša Zagrebačke županije su velikim dijelom i naša zasluga. U Samoboru je održan sastanak zajednice športskih udruga i Saveza Zagrebačke županije s urednikom sportske televizije Jurom Ozmecom i suradnicima. Članovi Saveza su iznijeli svoje viđenje praćenja sporta i sportskih natjecanja u županiji uz želju da sportske manifestacije postanu vidljivije što širem krugu gledatelja te da se emitiranja odvijaju u što većem broju. Urednik sportske televizije iznio je prijedloge za praćenje emitiranja emisije i TV priloga, posebno emisije Sport u Zagrebačkoj županiji, koja je zahvaljujući naporima župana Stjepana Kožića i njegovog tima suradnika već etablirana među sportašima Zagrebačke županije. Dogovoreno je da se razmjenjuju informacije o radu klubova koji djeluju u županiji, natjecanjima i svim ostalim događanjima važnjima za šport.